Evo što o vama govori mjesec u kojem ste rođeni. Ljudi rođeni u siječnju ne vole nikoga povrijediti, više vole pomagati drugima i poticati ih da postignu što god žele. Drugi mogu pretpostaviti da su tvrdoglavi, ali to nije istina. Oni su iskrene i pristojne duše, spremne pružiti ruku pomoći kada je to potrebno, kad god se dogodi nešto loše. Ljudi se općenito osjećaju pod stresom i tjeskobom, no to nije slučaj s osobama rođenima u siječnju. Ovi ljudi imaju tendenciju biti smireniji, optimistični, čak i tijekom najmračnijih dana. Rođeni u siječnju imaju prirodan smisao za humor, imaju sposobnost nasmijati svakoga svojim sarkazmom. Ljudi ih često pogrešno razumiju, ali njihova namjera nikada nije nikoga povrijediti. Možda zvuče malo uvredljivo, ali to im nije namjera. Oni su suzdržani i ozbiljni ljudi. Ako im ljudi postave bilo kakva besmislena pitanja, tiho će ih izbjegavati. Dovoljno su pametni da izbjegnu bilo kakva glupa pitanja.